Po očuvanoj prirodi, Hrvatska je jedna od najbogatijih zemalja. U zaštićena područja ulažemo više nego ikad prije. Odavno je rijeka Krka pomagala razvoj ovog kraja. U zadnje vrijeme stalno ulažemo u nove sadržaje, a lokalnom stanovništvu organiziramo radionice za bolju promociju autohtonih proizvoda. Nigdje nema ovake lipote kao u Brištanima. Puno smo ljubavi i truda uložili u uzgoj maslinarstva i vinogradarstva, pa smo se tako odlučili baviti sa seoskim domaćinstvom. Naš OPG Piz je mjesto savršenog mira i tišine, gdje našim gostima samo par minuta odavde pruža prekrasan pogled na rijeku i slapove. Kroz ekološku mrežu Natura 2000 štitimo staništa i vrste i stvaramo zelena radna mjesta u našim parkovima i regijama oko njih. Nacionalni park štiti prirodne fenomene, a ulaganjem u nove sadržaje omogućujemo lokalnom stanovništvu da svoje smještajne kapacitete, enogastronomske i poljoprivredne proizvode ponude većem broju posjetitelja. Otkad je u sjevernom dijelu parka uređena staza Stinice Roški slap, gosti nam dolaze cijelu godinu. Nudimo im kruh ispod peke, naš plavac Mali Debit, koji sada na sajmu nudimo turistima u parku. U ekokampusu Puljane do sada smo održali 3 susreta tradicijskih poljoprivrednih proizvođača i gospodarstvenika koji žive uz Krku. Kroz interaktivne radionice sudionike smo educirali kako potaknuti razvoj lokalnog gospodarstva. To je rezultiralo izložbeno-prodajnom manifestacijom Krkin zeleni stol, koja omogućuje lokalnom stanovništvu prezentaciju i prodaju autohtonih proizvoda. Ulaganja koja omogućuju povećanje broja posjetitelja stvaraju prilike za nova zelena radna mjesta u području oko parka. U okolici Krke neprestano raste broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, kao i ponuda smještajnih kapaciteta i proizvoda lokalnog stanovništva. Ponekad radimo od jutra do mraka, ali nije nam teško. Dolaze nam gosti s ciloga svita i jako je lipo čut kad kažu da ovakve prirode još nisu vidjeli. Puno nam znači što nas park uključuje u svoje aktivnosti kroz edukacije i sajmove, jer nam tako pomaže da budemo još bolji u onom što radimo. Natura 2000. Čuvamo što je priroda stvarala stoljećima.